Kovačevića poznajem 39 godina i čini mi se da se vrlo malo promijenio za ovaj dugi period. Pero je bio, opstao i Pero jest. Pero je ličinski gorštak, rođen na Pandurici, pamtim ga sa Pandurice, pamtim ga iz Dikšića, pamtim Perovo jedno isposništvo iz Reževića i pamtim Pera kao Francuza i evo ponovo ga pamtim kao Crnogorca. Čast je biti prijatelj jednog ovakvog umjetnika. Pero, ovako kako izgleda, rekli biste, on je možda baš taj gorštak, ali u duši Pero je jedno veliko dijete, a to najbolje se vidi kad mu se spomeni njegova mala ćerkica i onda se vidi kako se Pero razmiješi. Mi smo željeli da vidimo Pero Budvi ovdje, vidjeli smo ga i mislim da je čast Peru Ničeviću što je večeras ovdje u ovom prostoru, a isto tako mislim da je učinjena velika čast i gradu teatru što ovakav jedan umjetnik večeras izlaže ovdje. Dame i gospodo, dragi prijatelji, zadovoljstvo mi je što sam u prilici da vas pozdravim povodom otvaranja izložbe Povratak izvoru crnogorskog umjetnika Pera Ničevića, kojom počinje likovni program jubilarnog 30. izdanja festivala Grad Teatar Budva i to u godini kada obilježavamo i drugi važan jubilej decenije obnove crnogorske nezavisnosti. Grad Teatar se tokom prethodne tri decenije odlučno profilisao kao strateški važan za crnogorsku kulturu i unapređenje sektora u oblasti manifestacije. Fokus festivala usmjeren na savremeni izraz obuhvata razvorodna kretanja crnogorske regionalne međunarodne scene, dok posebnu pažnju pridaje i vrijednostima kulturnog nasljeđa. Takav koncept u promociji kreativnosti podjednako je usklađen sa kulturnim potrebama razvojne publike kao i razvojem kulturnog turizma u jedinstvenom ambijentu Budve i njene bogate baštine. Značajan jubilej, na kojem je ovom prilikom čestitan, dodatno obavezuje kako bi posvećenost afirmaciji crnogorske kulture ovdje bio i doprinos bio još snažniji. Posebno me dakle raduje što likovni program počinje izložbom istaknutog umjetnika Pera Ničevića, koji decenija živi i stvara u Parizu. Taj umjetnički centar privlačio je i njegove prethodnike, Lubardu, Milunovića, Luškovića, Zonjića, Stijovića, koji su tamo boravili i stručno se usavršavali. Podjednako snažno je Pariz otvarao umjetničke horizonte Dadu Đuriću, Toškoviću, Glamočanu. Centar francuske kulture otvorio je te horizonte i umjetniku Peru Ničeviću, koji je svoj život i stvaralaštvo jednim dijelom vezao za Pariz. No, nove mogućnosti međunarodnog djelovanja nisu ga udaljile od crnogorskog bića i crnogorskog podneblja. Naprotiv, ostaje privržen vizualnom kodu našeg prostora kao stvaralačkom uporištu za nove mogućnosti umjetničkih tumačenja u odnosu na francuska iskustva. Umjetnik ekspresivne prirode i čudesnog senzibiliteta u obje zemlje je ostavio autentičan umjetnički trag. U njegovim dijelima dodiruju se i proživaju posebnosti crnogorskog izraza sa elementima iz francuskog konteksta, što je ovom značajnom umjetniku i osiguralo međunarodni ugled i prepoznatljivost jednog od najznačajnijih i najzanimljivijih predstavnika crnogorske umjetničke scene. Kao što su njega ovi predjeli obilježili, tako je i on tim prostorima dodijelio svoju boju, onu magičnu liniju koja drugima nedostaje. Zato izložba Povratak izvoru ima karakter od posebnog značaja za našu kulturu kao presjek dijela Ničevićevog likovnog opusa i mogućnost da sagledamo značaj njegovih umjetničkih stremljenja i njegovih nesputanih vizija. Ovakve projekte nastavit ćemo da baštinimo i podržavamo kao bitan putokaz razvoja kulture i afirmacije temeljnih umjetničkih. Dragocije nam je Ničevićev povratak izvoru, iako svi koji ga znamo možemo reći da u neku ruku on odavde nije ni odlazio, jer su crnogorski prostori uvijek vladali njegovim crtežima i platnima. On je otišao da bi se Crnoj Gori više vraćao i da bi joj, kako pokazuje i ova posadka, više prožio. I na kraju,
nešto sasvim lično. Njegov stvaralački svijet čuvam kao prva pomalo mistična saznanja umjetnosti, kao što čuvam i portret onog melankoličnog dječaka koga je Pero naslikao još 1979. godine nakon jednog svog dolaska iz Pariza u Nikšić. Sa tim dječačkim sjećanjem i ponosom na ovako upečatljiv povratak izvoru, izložbu proglašavamo otvorenom. Hvala. Vi ste prisustvovali riječima koje imaju snagu u moje liniji. Ja inače sam govorio. Otišao sam u Francusku i nisam htio da učim taj jezik, da ne bi bio na stazi nekog drugog poetskog, političkog. U stvari to su ljudi koji inače, svi ste vi ovdje. Ljudi koji ste dio mene i dio sam vaš. Pokušao sam sa Francuzima i nastavit ću, ali moj likovni jezik je internacionalni i ne osjećam se strana s ni u Parizu. Međutim, riječi materijalnog jezika koji mogu da govorim samo sa ovim djetetom koji nije tu, je drama, ljudska drama ljudi koji žive u drugim područjima, drugog mentaliteta, druge politike. Noća sam proveo ovdje, taj ambiciju nekog fresno slikara koji hoće da prevaziđe epohu, vrijeme, politiku. I bez vas ništa to ne bi moglo da bude. Ako to nešto znači, ja vam se duboko zahvaljujem, naravno, ljudima koji su učestvovali direktno u investiciji, u podršci, najavljenoj monografiji, i vama koji ste mi ulepšali večer. Hvala vam puno i dođite na...